Ja sam Mihael Žaper, igrač nogometnog kluba Osijek i član U21 hrvatske reprezentacije. Danas radimo recenzije za nove Nike Mercurial kopačke. Svoj nogometni put započeo sam u nogometnom klubu Olimpija, nakon toga prešao sam u Osijek. Nike Mercurial kopačke nosim od kako znam za sebe, jako su mi lagane, uz nogu su mi omogućuju mi brzo mijenjanje smjera. Ako i ti želiš svoje nove Nike Mercurial kopačke, potraži ih u Football Mania webshopu i trgovinama.